Biznis VIP Kup zakoračio je u svoju drugu sezonu. Nakon uspješne prve sezone u kojoj je titulu prvaka osvojio Goran Popović, tijekom 2017. Seat Ibiza gledat ćemo isključivo na kružnim stazama. Za drugu sezonu ovog kup natjecanja planirano je 6 natjecateljskih vikenda, a prvo okupljanje vozača održano je 20. svibnja na Grobniku. Pa osjećaj je odličan, naravno, biti prvi pobjednik prve sezone, prvog VIP Biznis Kupa. Nositelj ovog projekta je Auto Karting Klub Zanatlija, a Biznis VIP Kup ima više zadaća i njegova poanta nije isključivo utrkivanje. Zamišljen je i pokrenut kao poveznica između autosporta i poduzetnika s ciljem da se što više tvrtki i kompanija aktivno uključi i pruži svoju podršku autosportu, a još važnija zadaća Kupa je promocija kampanje Make Road Safe iza koje stoji Svjetska automobilistička federacija. Riječ je o 10-godišnjoj akciji FIE koja za cilj ima povećanje sigurnosti u prometu, a smanjivanje broja poginulih na cestama. Biznis VIP Kupom želi se svim vozačima koji gaje ljubav prema velikim brzinama poručiti da svoju strast prenesu na trkaće piste i sigurno okruženje, a da javne prometnice nisu mjesto za jurnjavu. Pa mi se iskreno nadamo, kao što smo to rekli 2016. da bude ovaj kup pokazao da se to radi isključivo o tako zanimaciji u slobodno vrijeme, nego da možemo pokazati da te utrke doista mogu educirati mlade, a i one malo manje mlade vozače, da ne treba pa prebrzo voziti, ajde da budemo blagi, prebrzo voziti na cesti. Grobnik je tu, dostupan je praktično svakom. Neka dođu svi oni koji misle da imaju previše adrenalina u krvi. Dobro su došli, naravno, i u ovaj kup, ali i ovdje kao fanovi. Pa mislim da i klubovi koje mi imamo i gdje vozimo prvenstva u brdu i u krugu, reliju, mislim da smo, barem ono što smo ja i moj klub učinili u ovih 35 godina, puno smo to djece koji su ono spremni ludovat, gasira se, doveli smo ih da to pokažu i da se ižive. Kroz utrke imat ćemo VIP goste koje ćemo voziti. I mi kao društvena odgovorna kompanija koja u svakom trenutku ima preko 2000 auti na cesti i naši djelatnici i naši klijenti rade dosta miliona kilometara, prepoznali smo tu akciju i šaljemo poruku da se odmjeravat snage treba u kontroliranim uvjetima, dakle na pisti, a nikako ne na cesti, i nadam se da će ova akcija postići taj njen možda čak i primarni cilj, a to je da povećamo sigurnost na cestama i da možda mlađim generacijama približimo ovaj prekrasan sport. Automobil Biznis VIP Kupa je Seat Ibiza Cupra 1.8. Prošle godine vozači su bili vrlo zadovoljni automobilima, a tijekom zime na njima su napravljene još neke manje promjene. Dodatno smo napravili novi ispušni sustav, znači auspuh je novi i većina vozača je promijenila zaštitni kavez ili ti rollbar auto. Po mome se bolje drži, čvršćije. I mislim da nijansu ide bolje zbog ispušnog lonca malo pri krajnjim brzinama. Tako da u suštini promijenili smo i druge gume, tako da auto je malo, poboljšali smo ga i ide nijansu bolje. U 2017. očekuje se 15 do 20 vozača na svakoj od utrka, a uz svima nam već dobro poznata lica, kupu su se priključili i novi vozači, ništa manje poznati. I ono, baš mi je drago da sam u ovoj ekipi. Ovo je zamišljeno za jedno lijepo druženje. Raimond je tu, Grobničan je njegova staza. Kiša je, to su vam milimetri, jedna mala pogreška i vani si. Kad je utrka krenula, bilo je izvrsno pratiti dvoboj za pobjedu Pulića i Terčića. Biznis VIP Kup nastavlja se 3. i 4. lipnja na novoj stazi Gaj nadomak Cerklja, kada se u okviru CEZ utrke vozi i prvenstvo Republike Hrvatske na kružnim stazama.